Da. Evo, gospodine Hrgo, o čemu se razgovaralo na koalicijskom sastanku, vi imate kakvu zapisnik? Pa kao što sam rekao da ćemo razgovarati o aktualnim temama, konkretno smo razgovarali o rebalansu proračuna koji će biti ovaj tjedan na vladi i nekim elementima u tom dijelu. Razgovaralo se, primjerno se upoznao sa prijedlogom za državnu odvjetnicu i ostale teme malo oko učinaka mjera vlade, dakle koliko je tih korisnika, što bi još se moglo napraviti.